Dame i gospodo, drage kolegice i kolege, posebno mi je zadovoljstvo danas pozdraviti vas ovdje u ovom našem prostoru na Zrinjevcu, u godini u kojoj zajedno obilježavamo 35 godina Croatia Airlinesa. Ali i u godini u kojoj je pred Croatia Airlinesom najveći projekt u našoj povijesti, zamjena i obnova cjelokupne flote zrakoplova unificiranim Airbus A220 zrakoplovima, kojima ćemo ostvariti i veću energetsku učinkovitost s 25% manjom potrošnjom goriva i emisijom CO2. S 15 novih Airbus A220 zrakoplova, čiju potpunu isporuku očekujemo do kraja 2027. godine, ostvarit ćemo puni potencijal potreban za budući rast i razvoj uz daljnje širenje mreže letova. Nastavit ćemo još snažnije i efikasnije biti strateška podrška hrvatskom gospodarstvu i turizmu i svim našim dionicima, poslovnim partnerima i putnicima. Ovo što smo vidjeli u Kanadi, normalno Airbus koji je evropski proizvod u konačnosti montiranje u ovim pogonima bombardijerija, bilo je izuzetno impresivno za sve nas i samo to saznanje da u idućih 3-4 godine 15 ovakvih aviona će napuniti, to jest popuniti, zamijeniti flotu Croatia Airlinesa, otvara nove razvojne mogućnosti kompanije. Svi zajedno možemo biti ponosni na Croatia Airlines, na njezinu ulogu u transportnom sustavu Republike Hrvatske, na ono kako se uključila i u ove krize koje su nas pogodile zadnjih godina, od rata u Ukrajini, korone. Sami ste svjedoci te nemjerljive koristi postojanja nacionalne aviokompanije. Poštovane dame i gospodo, cijenjeni predstavnici medija, dragi naši kolege, dragi naši gosti. Kao što možete vidjeti, naš redizajnirani logotip vođen je hrvatskim nacionalnim identitetom, a u kojem kroz novi unutarnji i cjelokupni vanjski izgled zrakoplova i kroz sva vizualna obilježja kompanije ostajemo dosljedni našem identitetu. Dodatno smo naglasili one osnovne kompanijske vrijednosti i poruke. Pouzdanost, sigurnost, tehnička izvrsnost i preciznost i udobnost putovanja, a dizajn našeg novog znaka približili smo onome po čemu smo najprepoznatljiviji, dizajnu repa zrakoplova. Znam da svi volite govore od stoljeća 7. Pa ću ja početi sa 15. stoljećem, kada je prvi put se pojavio. Znam, sam šala. Kad se prvi put pojavio grb hrvatska šahovnica u povijesti, ali naravno neću dužiti. Što zbog vas, što zbog sebe. Ali ipak, da bi priča bila zanimljivija, željela bi se vratiti par 30 godina u prošlost. Dakle, autor prvog znaka Croatia Airlinesa bio je vrlo cijenjeni svjetski dizajner, njemački dizajner Vili Vasata, koji se na natječaj prijavio iz domoljubnih razloga, jer je on bio porijeklom Hrvat, čak i rođen u Zagrebu. I osvojio prvu nagradu na tom natječaju. Imao je prekrasnu ideju o tom smanjivanju kvadrata, odnosno povećavanju, koja je evo živjela do dan danas. On je bio onako, svi ga znate po logotipu Sonya koji je napravio, recimo, bio je osnivač i prvi direktor najvećeg udruženja Art Directors Club-a, svjetskog udruženja dizajnera. I točno prije 30 godina on je došao u Zagreb izabrati neku osobu, odnosno dizajnera, koji će implementirati taj njegov znak na sve ostale materijale i stvoriti vizualni identitet Croatia Airlinesa, zapravo od te njegove početne ideje. Ja sam tada tek diplomirala na prvoj generaciji na Arhitektonskom fakultetu studij dizajna, bila sam prva generacija dizajnera i mislim da sam ga na tom natječaju koji je bio
osim svojim radovima dobila i sa jednom rečenicom. Kad me je pitao šta je za vas dizajn, ja sam na to odgovorila, dizajn je za mene rješavanje problema. Jer postoji ona poznata uzrečica, nemojte dizajneru nikada dati mu zadatak da dizajnira most, već prelazak preko rijeke. Problem je bio ujedno i rješenje. Hrvatska vrlo brzo postaje vrlo